Dobar dan. U emisiji Sve boje života danas govorimo o nacionalizmu. Od kraja 20. pa ceo početak, evo do 20. godina 21. veka, o nacionalizmu se polemiše na različite načine. U jednom trenutku nacionalizam se smatrao nečim što je prevaziđeno i nametnuo se globalizam kao ideja koja će objediniti čovečanstvo pod jednom jedinstvenom vladom. Da li je to izvodljivo ili ne, o tome razmišlja Joram Hazoni u svojoj knjizi Vrlina nacionalizma. Nacije predstavljaju zajednice koje na okupu drže uzajamna odanost i briga o posebnim tradicijama koje se prenose sa generacije na generaciju. Takve zajednice dele iste istorijska sećanja, jezik, spise, obrede i granice, što kod njihovih članova stvara snažan osjećaj identifikacije sa precima i brigu za budućnost narednih generacija. Današnji javni diskurs nacionalizam prepoznaje kao povratak unazad u smislu napretka čovečanstva i daje prednost globalizmu. Postoje dva nivoa u kojima se o fenomenu nacionalizma priča. Jedan je ovaj nivo, da kažemo, novinarskog, pre svega mainstreama, koji nije naša domaća priča. Mi smo u tom nekom smislu deo ukupnog prostora, kako god to zvučalo, neke pre svega zapadne u nekom širem smislu kulture, u kojoj je, dakle, od pre svega 90. godine nadalje je bio čitav talas tog, ajde da kažemo, triumfalističkog, uslovno rečeno pro-globalnog, globalističkog mišljenja, da ne pominje i Fukuyamu i celu tu priču, koja je insistirala na tome da je, to je ona čuvena Hobsbawmova definicija, da kao Hegelova sova, dakle, o nacionalizmu počinjemo da pričamo u vreme kad je sa njim gotovo. I dakle, to je neka osnovna priča koja je opstala u javnom diskursu, iako je sve išao u nekom potpuno paralelnom pravcu. I s druge strane postoji jedan paralelni tok, dakle, koji retko stiže do medija, a to je tok nauke i istraživanja. Dakle, i 90. godine pre svega, a i ceo ovaj period, gdje su na neki način jedno zlatno doba istraživanja nacionalizma u različitim oblicima, ali ono što je tu evidentno je da pre svega mi kao naučnici prema njemu smo obavezni da se ne odnosimo na vrednostno pozitivan ili negativan način, nego prosto analiziramo fenomen. Što je razlika u odnosu na ovaj popularni diskurs u kome je nacionalizam sam po sebi definicija. Postoji također još jedan razlog zašto nacionalističke studije, da kažemo, ili ova knjiga koja je zaista na neki način prekretnica, dolaze ponovo u fokus. Ono sve što se dešava od 15. i 16. u nekom praktičnom smislu, dakle i Trump koji je America First i Brexit je jedan veliki talas povratka nacionalizma koji imate u Evropi, dakle sa Orbanom, Kačinskim, ali i na prostoru Zapadne Evrope, i u tom smislu ova knjiga je faktički na neki način i manifest tog nekog novog pokreta, da tako kažem. Ona u tom smislu jeste negde i teorija bitna, ali i praktično, zato što je bukvalno izašla sa jednim programskim tekstom. Međutim, postoje sada već i drugi autori koji idu u tom pravcu, pa je vrlo zanimljivo pomenuti jednog drugog izraelskog autora, odnosno autorku, profesorku Tamir, čiju sam knjigu Liberalni nacionalizam ja preveo još pre nekih 20 godina, koja je to malo preradila, kažem, argumentaciju, pokušavajući da nacionalizam brani iz levo-liberalne perspektive, dakle, i ona je, ja mislim, također pre 2 godine objavila svoju knjigu Šta je nacija i tako dalje. Dakle, u tom smislu je vrlo zanimljivo da ova knjiga svedoči jednom povratku istraživanja nacionalizma, ali i njegovog vrednosnog pozitivnog određivanja, da tako kažemo. Hazoni pravi distinkciju između političkog poretka zasnovanog na nacionalnoj državi, koja teži da vlada jednom nacijom, i ujedinjenja čovečanstva u jedinstven politički režim, što je po njegovom mišljenju imperialistička država. Da, on vrlo programski i onako, ajde da kažemo, nalazeći jednu meru između onoga što je njemu vrlo jasno politički važno, dakle i opet dobre akademske pripreme i obrazloženja, zahvaljujući naravno odličnog poznavanja i političke teorije i političke filozofije i tako dalje, on tera do krajnjih granica argument o tome da je svaka imperija po sebi problem, jer suzbija. Sad, naravno, tu bi moglo da se spori jako mnogo. Naprimjer, zato što ima drugih tumačenja imperija koja smatraju da, naprimjer, imperija... Sad, on također pokazuje razne modele, uključujući onaj da postoji model u kome je nacija dominantna, pa onda se proširuje imperiju. Međutim, on pokušava zaista da iz neke praktične perspektive, pre svega kad je Evropska unija u pitanju, pobije svaku ideju imperijalizma, a on doživljava nju i nije jedini, naravno, kao neku novu vrstu imperije, koja po definiciji mora da suzbija nacionalne odrednice. Iako, recimo, ako uzmete samo ideju, na primjer, identiteta i kulture na prostoru Evropske unije, prilično je jasno da se kulturna politika ostavlja na nivo pojedinačnih država. I, recimo, jedna od tih stvari koja je isto vrlo zanimljiva, to je, recimo, sistem vrednosti, pošto se Evropska unija od 90. godina definiše kao sistem vrednosti, postoji taj ozbiljni spor, pre svega sa istočnom Evropom danas, koji je to sistem vrednosti. Recimo, kad uzmete sporove oko Istanbulske deklaracije, koji su vrlo zanimljivi, možda najpresudniji, vidite tačno jednu podelu zbog niza stvari u kojima ove države prepoznaju taj nastup Evropske unije kao prilično imperijalan. Dakle, u mnogim stvarima, recimo i u tom vrednostnom nivou, dakle, koji opet Hazoniju kao konzervativcu, jer on sebe definiše kao konzervativnog nacionalistu ili nacionalnog konzervativca, vrlo stalo da Evropska unija se zaista sve više ponaša kao, recimo, neka vrsta imperije. Imperije nude mir u zamenu za odricanje od nacionalne nezavisnosti, uključujući tu i sposobnost nacije da razmišlja nezavisno i osmišljava i sprovodi zrele politike prilagođene životu nezavisne nacije. Po mišljenju Hazonija, liberalizam je oblik imperijalizma, čiji zagovornici žele da vide svet u kome su liberalni principi identifikovani kao univerzalni zakon i nametnuti nacijama, čak i silom ako je to potrebno. Novi liberalni sistem nije u stanju da poštuje i slavi različitost nacija koje žele da uspostave pravo na svoje jedinstvene zakone, tradicije i politike. Postoje veliki teorijski sporovi, na primjer, da li se sistem vrednosti ili politika Evropske unije danas zaista može definisati kao liberalna. Recimo, Hazoni, slično kao i profesor Legutko, spadaju u tu ekipu ljudi koja insistira da ova savremeni galimatijas ideja ili nastup koji definiše zapadni prostor jeste izvorni liberalizam. Ja, recimo, se apsolutno ne slažem sa time i spadam u one koji misle da to nema nikakve veze sa liberalizmom 19. veka, Tocquevilla, John Stuarta Milla i tako dalje, po raznim stvarima. Međutim, njima je važno, vrlo važno da to opet kao ljudi koji imaju političke ambicije dignu na jednu ili varijantu. Recimo, ja smatram da ono što danas vlada akademskim i javnim prostorom u zapadnom svetu i SAD-u u Evropskoj uniji je mnogo više neki oblik trockizma, da kažem, ili spoja radikalne levice i feminizma sa ovim queer elementima, to zaista nema. Uzimam, recimo, moj presudni argument i staću tu sa svojim objašnjenjima, ali mislim da je vrlo bitan. To je, recimo, odnos prema privatnoj sferi ili sferi porodice. Znači, za 19-vekovne liberale je apsolutno neprihvatljivo da se država na bilo koji način meša u unutar porodične odnose. Dakle, to je domen privatnosti u kome država nema šta da radi, dok je danas ova ideologija, kažem, oko čijeg definisanja se sporimo, jedno od suštinskih načela ima ovo što je preuzeto od feminizma, da je privatno političko i da država mora stalno da arbitrira i da se meša u te unutrašnje odnose. Ova je knjiga nešto što bi trebalo da nam pomogne da nađemo tu vrstu mere između onoga što moramo evidentno u ovom okruženju i, s druge strane, I ono što je meni tu jako bitno, fokusiranje na pitanje identiteta. I dakle, unutar Srbije i u okruženju, dakle, ovo je model na osnovu koga bi to mogla da se radi. I tu, recimo, opet da pomenem profesorku Tamir, koja, recimo, insistira manje na značaju države, a više na značaju identiteta. U tom smislu neka kombinacija ovoga što Hazoni radi i ona bi mogli da nam pomognu da definišemo svoje prostore i ovde i u ovim, da kažem, okolnim zemljama. Na primjer, kao što su pitanje obrazovanja, pitanje tržišta udžbenika. Zato je knjiga važna da nas vrati na neke osnove, jer ajde, ako ne možete da kontrolišete kompletno, ne znam, ekonomski sistem, finanski sistem, nužne su vam strane tehnologije, ali makar na prostoru identiteta je ono gdje bi trebalo zaista da imate neku vrstu relativno suverene politike, da definišete šta vam je jezik, šta hoćete, šta čuvate i tako dalje. I u tom smislu mislim da je ova knjiga dosta podsticajna i dosta korisna. Radnju svojih romana smešta u istorijski kontekst i upoznaje nas sa interesantnim ženskim životima. Publiku je osvojila delima Helena ili o nemiru Emilija Leta Autoportret s Milenom. Dugogodišnja novinarka i nagrađivana književnica Mirjana Mitrović za emisiju Sve boje života priča o svojoj porodici. Odrastala sam u porodici neobičnoj po tome što su mi i otac i majka bili profesori književnosti. Dakle, odrastala sam okružena knjigama i stalno sam imala osjećaj da sam previše vaspitana, jer u vreme kad sam ja odrastala, prosvetni radnici nisu samo obrazovali svoje đake, nego su ih i vaspitavali. Takav je, dakle, bio stav prema tome. Međutim, imala sam veliku sreću da su oni bili ljudi koji su smatrali da decu treba obrazovati, ali ih učiniti slobodnim u određenoj meri. Dakle, ono što su, glavna stvar koju su me naučili, to je da se ne plašim. Dakle, da se ne plašim novih ljudi, novih kultura, putovanja, da se družim sa najrazličitijom decom i, dakle, nikad nisu rekli, dakle, bili su oslobođeni onih malograđanskih stavova koje često plasiramo pod formom tradicije. Dakle, druži se s ovim, nemoj da se družiš s ovim. Zato naučili su me da je radoznalost osnovna osobina s kojom pristupate životu. Dakle, i na tome sam im beskrajno zahvalna. Druga stvar koja je neobična, s obzirom da su prosvetni radnici, je da su me naučili da je strah od greške najopasnija stvar koju čovjek može da ima, jer strah od greške ubija svaku kreativnost. Dakle, pogrešiti nije ništa strašno. Čak ni snositi konsekvence, istrpeti određenu kaznu za određene greške nije ništa strašno, ide se dalje. I nekad mislim da je možda trebalo da mi ipak malo više zastraše. Nekad mi se čini da sam u neke stvari ušla malo neoprezno, da sam mogla malo jeftinije da prođem u životu, da sam, na primjer, pazila šta govorim, bila oprezna, imala malo veću socijalnu inteligenciju u smislu nekog interesa. Ali nisam, jer moj tata je uvek ovako govorio. Ljudi misle da njihov standard određuje to koliko imaju kuća i stanova, koliko imaju para. Ne. Standard određuje kvalitet života. Kvalitet života zavisi od slobodnog vremena. Dakle, bogat si onoliko koliko imaš slobodnog vremena i koliko možeš da radiš ono što voliš. Kad ja govorim, iznosim neke svoje stavove, meni moja već odrasla deca često kažu: Mirjana, ti ne znaš gde živiš. Ja ne tvrdim da oni greše, vrlo je moguće. Ja sam zadovoljna onim delom sveta u kome živim i uvek ima dovoljno ljudi sa kojima delim osnovne vrednosti. Deci smatram, osnovna stvar je poznavati svoju decu, pa šta god da se dešava, i to je bio osnovni postulat. Recite šta god da se desilo. I druga stvar, najvrednija stvar koju možete da date svoje deci, to je sloboda. Znači, da ih osposobite za tu slobodu i da im tu slobodu date. I valjda zato što sam se tako postavljala, imam vrlo blizak i intenzivan odnos sa svojom odraslom decom, a imam sad i unučicu i njeni roditelji nikako ne mogu da zaključe da li ja svoju unučicu mazim ili je disciplinujem, jer ona kod mene se zna red, ali nema nikakvog pritiska. Mislim da je to otprilike neki mehanizam. Znate, primjerom se uvek najbolje vaspitava. Kažu, ako hoćeš da ti dete čita, nemoj da mu to govoriš, nego sedi pa čitaj. Eto, to je nekako moj stav. Da život može na razne načine da nas iznenađuje, to naravno znamo i sami. Neka iznenađenja su prijatnija, druga manje prijatna. Tomislav u sitnicama svakodnevice ne može da se žali na iznenađenje, ali da nije prijatno, u to je siguran. Vickasto. Doći ćemo kad dođemo. Joj, koliko ste mi se opustili. Evo ih. Da niste malo poranili? Ćao. Otkud ti ovdje? Otkud ja? Pa ja ovdje živim. Ma otkud ti? Ja sam novi upravnik zgrade. Ajde, uđi. Hvala. Ti si taj. Čula sam kako je prošao sastanak stanara. Tići ljudi su neverovatni. Pola njih se nije ni pojavilo na sastanku i sad idem od vrata do vrata i poznajem se sa svima. To je bila ideja ove gospođe što živi ispod vas. Razumenka. Ona uvek ima neki koristan savjet. Mislim, molim te, samo nemoj nikakve primedbe da imaš za ono njeno cveće u hodniku, jer si onda ugasio. Shvatio sam, nego nije jedino nakačio mi se neki tip. Ispito me sve, ispito me šta sam završio, koji mi je plan sa zgradom, otkud da ja tako mlad budem upravnik ovolike zgrade, da li sam ja sposoban za to, da li imam neki plan, neki program, nešto. Nisam mogao srata da ga skinem. Gnjavio me nekim sitnicama, na kraju sam mu obećao da ću da mu pošaljem sve napismeno. Hoćeš kafu? Može. Ne vstati. Zašto si se prijavio da budeš upravnik ove zgrade? Pa... Znaš, dosadilo mi je da idem na razgovore za posao, da šaljem CV-eve, da sedim, da čekam, a u isto vreme kamčim pare od roditelja, znaš. Da, znam, ja isto sve. Još sam sad na nekoj praksi i to je ono stvarno da ne veruješ. Znam, sve znam. Mislim, nije ni ovo ništa lakše, pogotovo kad ti se nakače onakvi ljudi na vrat. Ma, znam sve, ovdje ih stvarno ima raznih i samo te molim, nemoj nikakve akcije da organizuješ, zato što ćeš samo da se iznerviraš. Znam, shvatio sam ja, sve sam razumeo već. Već prvi dan na poslu, znaš. O! A mi već imamo neki problem ovdje, pa ste vi svratili? Ne, nego ja idem od stana do stana, delim svoj broj stanarima koji nisu bili na sastanku stanara. Bane, tata moj kolega sa fakulteta. Bane. Vidim, i Bane je napravio odličan životni izbor. Pretpostavljam da su tvoji roditelji oduševljeni izborom zanimanja. Pa nisu se još izjasnili. Da vidimo prvo kako ću se uklopiti ovdje. Ma nemoj ništa da se brineš, pa za sve što ti treba tu je moj tata. On će sa zadovoljstvom da ti pomogne, zato što on podržava mlade ljude koji hoće da rade i ne čekaju da im roditelji sve reše. Jel' tako, tata? Naravno, tu sam za sve što treba. Naravno, ako nisam na poslu. Ti će ostavi ovo cveće u vodu. Moram do Mileta nešto da odem. Kako beše? Bane. Čujemo se, da. Tu sam svakako za sve. Prijatno. Hvala. Izvini, molim te, nisam znao da ti je ovo tata. Mislim, divan je čovjek, sjajan. Aj, ne brini se, ja sam znala odmah o kome je reč. Mislim, bukvalno kad si rekao da gnjavi oko sitnica, znala sam da je on u pitanju. A znaš šta, u suštini on je stvarno sjajan i jeste tako da često zvoca i da uvek ima neke primedbe i da je uvek nešto protiv, ali u suštini stvarno je divan, mislim, vidjet ćeš. Ne, mislim, shvatio sam ja šta je problem. Znaš, ja sam ja sam dosta mlad, mislim, mlađi sam od pola ljudi u zgradi, neki ja mogu unuk da budem. A ja sad treba da budem neki upravnik neke zgrade. Molim te, nemoj ništa da se brineš. Nemoj tako ozbiljno sve da shvataš. Ovdje ti je najvažnije da kažeš hoću. Hoću. Bukvalno posle toga ne moraš ništa da uradiš, samo je važno da kažeš hoću. Hoću. Ne smeš uopšte da kažeš neću. Hoću. Eto, to ti je najvažnije. Ali to je isto neka teorija tvog tate? Ne, nije to teorija mog tate, to je praksa mog brata. Koja je isprobana na našim roditeljima 100 puta i uvek pali. Kafa. Kafa. Ivana Dukčević u umetnosti putovanja danas nas vodi na ostrvo koje je omiljena turistička destinacija. 130 nautičkih milja južno od atinske luke Pirej nalazi se Santorini, jedno od dva najjužnija ostrva Kikladskog arhipelaga. Ovo čudesno vulkansko ostrvo u obliku polumeseca, divlje lepote, prepuno kontrasta i skoro bez vode, karakterišu slojevi crnih i crvenih vulkanskih stena sa zapadne strane, bliže grotlu vulkana i pitomije obale s plažama crvenog i crnog peska na istoku. S obzirom na to da dužina ostrva iznosi oko 25 km, a širina između 2 i 6, moguće je obići ga i tokom jednog jedinog dana. Kada se brodom približite ostrvu i prvi put ugledate čuvenu stenu u slojevima crno-crvenih nijansi, razumićete zbog čega toliki turisti kreću put ovog ostrva. Dramatični pejzaž Santorinija isečenog po sredini pre oko 4000 godina oblikovala je vulkanska erupcija ogromnih razmera. A na vrhu stene, čitavom dužinom, kao prosute naziru se bele kockice, lavirint mediteranskih kuća, od kojih je preko 2/3 danas u službi turizma. Veliki brodovi imaju problem da se ukotve uz luku Atinio, unutrašnji deo ostrva. Ne zbog strmine uz koju bi pristali, već zbog činjenice da je erozija nakon erupcije vulkana oformila kalderu sa dubinom mora od oko 380 metara, što je nedovoljno za dužinu prosečnog lanca sidra. Naučnici tvrde da je erupcija vulkana bila toliko jaka da se mogla čuti sve do Severne Evrope, da je stvorila tsunami visine 250 metara, brzine talasa od oko 350 km/h. Zbog neverovatnih priča, neki i danas smatraju da je Santorini ostrvo iz legende o čuvenoj potonuloj Atlantidi. Pre 50 vekova stanovnici Santorinija bili su Minoici, prva moderna evropska civilizacija koja je svoje ostrvo sa grotlom vulkana nazivala Strongile, što znači okruglo. Međutim, posle velike erupcije u 15. veku pre nove ere, polovina kružnog ostrva uronila je u more i ono je dobilo oblik polumeseca. Grotlo se danas nalazi na malenom ostrvu preko puta polukružnog, a vulkan je još uvek aktivan. Vulkanska lava koja je prekrila Santorini učinila je da minojska civilizacija nestane bez traga, ali i da zemljište na ovom golom ostrvu postane izuzetno plodno, te su na njemu krenulo da rastu neke neobične varijacije voća i povrća, kao na primjer bele lubenice i patlidžan. Santorini obiluje vinogradima, a najčuvenije je Nihteri, noćno vino, čije grožđe se bere pred cvitanje. Santorini je dobio svoj najpoznatiji italijanski naziv u 13. veku, kada su ostrvo osvojili Mlečani i dali mu naziv Santa Irini, po Svetoj Ireni. Na ostrvu i danas postoji katolička zajednica i crkve koje se od pravoslanih razlikuju po dodatku okeraste boje fasada. Na grčkom jeziku Santorini nosi naziv Fira, od reči Piros, što znači crveno ili plameno. Osim drumom, koji je nalik izuvijenoj zmiji, od obale do vrha ostrva može se stići žičarom ili na magarencetu. Najveći gradić Fira i romantično mesto Ija najpoznatiji su po nestvaranoj belini kuća tipične mediteranske arhitekture sa detaljima u plavoj i jarkim bojama. Na samom rtu u Iji nalaze se ostaci male tvrđave na čijim se zidinama svake letnje večeri posmatra zalazak sunca. Ija je popularnija, elegantna i mondenska verzija Fire, u kojoj se nalazi čuvena plavo-bela crkva, motiv mnogih razglednica ne samo Santorinija, već i Grčke uopšte. Ekipa emisije Sve boje života često gostuju u muzejima i moram da kažem da smo uvek jako lepo dočekani i da su kustosi uvek spremni da nam pokažu sve ono što misle da je zanimljivo za gledaoce ove emisije. Išli smo i u muzej na Veterinarskom fakultetu. On na sasvim specifičan način čuva uspomenu na Prvi svetski rat. Albansku Golgotu u Prvom svetskom ratu preživalo je oko 150.000 ljudi, kao i manji broj životinja koje su oni sa sobom poveli. U Muzeju anatomije na Fakultetu veterinarske medicine sačuvani su skeleti iz ovog perioda, jer kako znamo iz epskih pesama, verni saputnici junaka vredeli su gotovo isto koliko i njihovi vlasnici. Pastovi kobila koji su preživeli Albansku Golgotu, a o kojima postoje podaci, po završetku rata dovedeni su u kasarnu u Topcideru, gde su dočekali zasluženu penziju. Nakon njihove smrti, zahvaljujući doktoru Vladeti Simiću, tada majoru u penziji, njihovi skeleti su pripali Muzeju anatomije, gde se i danas nalaze. Mi imamo skelete dva konja koja su preživjela Albansku Golgotu, a tu je i skelet kolubarskog ovečeta koje je u Prvom svetskom ratu vuklo kola sa topovima. Jedan konj je bio od vojvodre Petra Bojovića. Taj čovek je bio fantastičan. On je rođen 1858. godine i živeo je sve do kraja Drugog svjetskog rata, do 1945. To znači da je on živeo u vreme kada su se vodili samo ratovi. Znači srpsko-turski rat, srpsko-bugarski rat, balkanski rat prvi, balkanski rat drugi, Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat. On je bio komandant konjičkog bataljona. I on je zbog toga zapravo i tu Albaniju dobio zadatak da pređe i to na konju, i to na ovom konju. Ovaj pored njega konj, to je kobila Mica. Ona je bila kobila od generala Vojislava Tomića. Govorilo se da za vreme Solunskog fronta general Tomić nikada nije napuštao svoje vojnike na frontu. Na poziciji komandanta grada Beograda nalazio se kada ga je kralj Aleksandar I. Karađorđević imenovao za zamenika kneza Pavla Karađorđevića na mestu namesnika. General Vojislav Tomić bio je nosilac 4 Karađorđeve zvezde. Iako ime pastuva nije poznato, zna se da je on tada generala, a kasnije vojvodu Petra Bojovića, preneo preko Albanije. Nosio ga je na svojim leđima i tokom solunske ofanzive, nakon koje je zbog izuzetnih vojnih zasluga Bojović postao načelnik štaba vrhovne komande. Vojvoda Petar Bojović odlikovan je najvišim srpskim i savezničkim odlikovanjima i uvršten u red najvećih vojskovođa Prvog svjetskog rata, kao i srpske ratne istorije. Ovo je bila emisija Sve boje života. Mi smo za vas i sljedeće nedelje na Drugom kanalu RTS. Doviđenja!